Dobrodošli u novi klip. Danas vam pokazivam od moga djeda auto kojeg ja znam vozit sam. Sad ću vam ga pokazati. To je on. Vidite kako ima vrat. Bunker je dosta prostran. Zvučnik. Sad ćemo ući u njega. Kao što vidite, volan, radio, normalno radi. Normalno mora radit. Retrovizor. Tu sam ja. I tako ima, normalno ima brzomjer. I ručna je potegnuta, ne može nikud. I brzine ću pokazati. Prva, druga, treća, četvrta, peta. I to bi bilo to što vam imam pokazati. Ne znam, pitali ste jer ga znam vozit. Znam. U drugom klipu možda čak i pokažem vam traktor, ali ne znam točno. Ne znam jer ću uspjeti ili ne. Ja mislim da ne budem uspio, ali ako uspijem, ako ne, ne. I to bi bilo to.